Ali evo, budući da smo prešli broj 50, sad nas je 57 u sobi, 58, 59, 61. Možda polako da počnemo, pa kako nam se ljudi priključuju, tako ćemo ono, ih prihvatiti. Branko, hoćeš ti reći nešto još samo za uvod ispred Crosola prije nego ja preuzmem moderaciju? Pa ništa, evo ja bi se samo zahvalila svima koji su sudjelovali u pisanju i u stvaranju ovoga prvog ovakvog izvještaja ovakve vrste i nadam se da će biti kao neka podloga za neka buduća izvještavanja i praćenja SDG-eva u Hrvatskoj koje planiramo nastaviti. Nadam se da će vam biti zanimljiva diskusija. Htjela bih još samo napomenuti za sve komentare vezano uz ovaj izvještaj, za sve neki povratne informacije, nešto što bi nam htjeli reći, slobodno nam pišite, slobodno nas kontaktirajte, a sad bi onda prepustila Gordanu da vodi ovu diskusiju. Ok. Hvala Branka, lijep pozdrav svima. Moje ime je Gordan Bosanac i čast mi je zadovoljstvo da danas ću moderirati malu raspravu. Probat ćemo biti kratki i sažeti, ali ono što se kaže to the point. O prvom izvještaju kojeg su organizacije civilnog društva napravile vezano uz provedbu Agende 2030. Prije nego što uopće krenemo u seminar, samo par tehničkih stvari. Kao prvo, ljudi koji im govorit će se danas i engleski i hrvatski. Ako pogledate dolje u centar desno, da tako kažem, postoji ikonica na ekranu Interpretation na kojoj možete odabrati na kojem jeziku želite pratiti ovu raspravu. Mi imamo našeg dragog i sjajnog prevoditelja Baškima koji će prevoditi u oba smjera. Tako da slobodno izaberite na kojem jeziku želite pratiti raspravu. Ukoliko izaberete opciju off, onda ćete čuti oba jezika, ako možete paralelno pratiti i na hrvatskom i na engleskom. Druga tehnička stvar je da svi vi koji ste sudionici ove prezentacije i seminara, moći ćete se uključiti u raspravu na način da u chat napišete pitanje, komentare. Ja ću probati zajedno sa Brankom i Kristijanom koji hosta ovaj događaj pratiti chat. Jer za sada smo napravili tako, postavili Zoom da samo panelisti se vidimo licem u licem i čujemo se, a svi ljudi koji su sudionici mogu putem chata sudjelovati u raspravi. Malo je ograničavajuće, ali olakšava moderaturu, pogotovo u trenutku kad nas ima poprilično puno na ovome chatu. I vidim da je osoba Gabriela Vidić koja nam se pridružila više puta logirana, pa možda samo da vidi da li je sve ok sa njenim Zoom accountom. Treća stvar koja tehnički moram još i napomenuti, prijedlog je, to je prvenstveno za naše panelistice i panelista, da ovu raspravu snimimo. Čisto iz razloga što nisu svi ljudi mogli biti prisutni danas, a voljeli bi vidjeti šta, o čemu smo pričali, pa nadam se da vam je to ok da postoji snimka ove rasprave. Lidija, gospođa Mandić, je? Ili tebi ok da snimimo raspravu? Yes, ok. Dobro, onda će Branka uključiti snimanje. Mislim da sam sad rekao sve što se tiče ovih tehničkih stvari, pa bi onda krenuo samo sa kratkim uvodom. Da, ono što sam već rekao, da ćemo razgovarati o ovoj perspektivi organizacija civilnog društva o provedbi Agende 2030. Također bih se još jednom zahvalio svima onima koji su sudjelovali izvješću, pogotovo Crosolu koji je koordinirao taj proces i u stvari otvorio ga za različite organizacije civilnog društva, članice platforme Crosol, ali neke organizacije su doprinijele koje su izvan članstva Crosola. To je bilo i logično jer se radi o jednom velikom, velikom i zahtjevnom poslu. Svi koji pratimo priču oko Agende 2030, znamo da se radi o veoma široko postavljenoj agendi i nije lako pokriti svu vrstu ekspertize. Kada je Crosol pripremao se za ovo izvješće, bile su neke isto opcije da se možda uzmu samo neki ciljevi, da se možda ne ide tako sveobuhvatno i sve široko, ali onda ipak odlučeno da se ono hrabro krene u tu avanturu i pokuša napraviti pregled svih 17 strateških ciljeva.
na način da se mobilizira što više organizacija civilnog društva. Ja bih samo kratko još rekao oko metodologije, jer znam da kada se razvijala metodologija praćenja, postoji već puno metodologija i mnoge zemlje članice Europske unije, ali i svijeta i organizacije civilnog društva razvijale su neku vrstu svoje metodologije kako pristupiti praćenju tog jednog golemog poduhvata koji se globalno dešava. I Crossell se u stvari odlučio za varijantu, znači da pokrije svih 17 ciljeva, ali da ne ide u sve podciljeve, nego da stvarno u svakom cilju pogleda podciljeve i izvuče ono što se činilo da je vitalno, najvažnije za Republiku Hrvatsku. Bilo da smo u tome dobri ili možda da kaskamo, ali da se stavi sa strane možda ona pitanja i one teme koje se toliko ne tiču života u stvari u Hrvatskoj. Na taj način se, da kažem, suzio se opseg koji se pratio, ali su se postavili neki sljedeći indikatori. Prvo se pitalo oko toga što je Republika Hrvatska učinila zadnje dvije godine, mislim da je to bio rok, vezano u zakonodavstvo. Znači, bacio se pogled na zakone, strategije koje su se donosile kroz Hrvatsku vladu i Hrvatski sabor, a vezano uz pojedine ciljeve, i to ćete naći u izvješćima u svakom poglavlju, znači dio oko toga što se učinilo na zakonodavnoj razini. Drugi je važan, po meni se čini, bio indikator da se pogleda proračun Republike Hrvatske za 2021. godinu. Znači da politike ne ostanu samo na papiru, nego da uistinu vidimo da li su rezervirana financijska sredstva koje onda te politike, zakonodavne inicijative mogu pratiti. Pa ćete u svakom od poglavlja negdje vidjeti proračunske stavke. Treći komad je onda bio da se odgovori na neka potpitanja vezana uz sve sužene podciljeve što sam uvodno objasnio. Četvrta tema je bila da se pogleda koliko Republika Hrvatska u stvari na svakom od ciljeva surađuje međunarodno. Jer svi znamo da je Agenda 2030 globalno pitanje, pa nismo htjeli da ostane samo zatvoreno što se dešava u Hrvatskoj, nego da vidimo kako međunarodna razvojna suradnja funkcionira ili ne funkcionira od svakom od ciljeva, tako da ćete u svakom cilju naći jedan kratko poglavlje i pasos analize osvrta kako Hrvatska provodi ciljeve i kroz međunarodnu razvojnu suradnju, dakle ne samo u svom dvorištu, nego i globalno. I zadnji indikator je bio da pokažemo neki primjer dobre prakse, prvenstveno iz organizacija civilnog društva. Bio je to vrlo lokalan primjer, bio je to neki globalan primjer od akcija, uličnih akcija, zagovaranja, kako stvari građani i građanke mogu doprinijeti provedbi Agenda 2030, jer to naravno nije samo pitanje državnih institucija, mi vjerujemo da je to pitanje svih nas, svih građana, da zajedno se upregnemo u taj zahtjevan posao. Dakle, to je bila ta metodologija. Bila je vrlo striktna u smislu da se ljudima dalo, mislim, do 4-5 stranica da se to sve sažme, što isto izgleda iznimno zahtjevno kada znamo koliko je to globalnih tema, ali evo, većina ljudi je uspjela vrlo koncizno to the point, što bi se reklo, sažeti neke njihove poglede na to kako provodimo Agendu 2030. Neka poglavlja su malo šira, veća, neka su malo uža i mislim da to isto tako daje pregled trenutnog stanja u civilnom društvu u Hrvatskoj, gdje su možda negdje jači kapaciteti, gdje su malo slabiji kapaciteti za praćenje. Tako su neka poglavlja možda specifičnije obrađena, detaljnije, neka su možda malo načelnije, ali tu smo gdje smo, ovo je prvi izvještaj takav, to je iskorak, ja bih rekao, za organizacije civilnog društva. I ono što Crossell poziva, da kada pročitate izvještaj u miru, i on je danas u stvari službeno i objavljen, da su sva primjedbe ili observacije pozitivne, negativne, dobro došle, želje da svi zajedno učimo kroz ovaj proces pisanja. Evo, toliko za uvod o samom izvještaju i napomenuo bih samo da ćemo danas, znači ne možemo ući u svih 17 poglavlja, nećemo ići u detaljan sadržaj izvještaja, nego ćemo više fokusirati našu raspravu o tome zašto je izvještavanje o Agendi 2030 važno, što se dešava u Europskoj uniji, kako civilno društvo globalno prati Agendu 2030 i ono što je posebno važno da vidimo i kako je Republika Hrvatska institucionalno službeno dalje nastavlja raditi na izvještavanju i provedbi Agende 2030. Da bi došli do svih tih odgovora na ta pitanja, s nama su danas, ja bih rekao, odlične panelistice i panelisti i jako mi je drago da mogu sada evo pozdraviti naše gošće i gošću. To je prvo gospođa Mirta Mandić iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova,
Ona je voditeljica službe za globalna pitanja, što možda nam zvuči ovako globalno, ali vrlo specifičnije. Gospođa Mandić je stvarno prava osoba da je danas s nama, jer je i sama u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova radila na pripremi prvog izvještaja, volonterskog izvještaja kojeg je Republika Hrvatska predala 2019. ako se ne varam, vezano uz provedbu Agende 2030. Ali uz to, ona je također i predsjedavala radnom skupinom Vijeća Europske unije za program održivog razvoja do 2030 za vrijeme hrvatskog predsjedanja. Budući da se ovaj događaj dešava u kontekstu projekta hrvatskog predsjedanja koje je malo produženo zbog COVID-a i svega što se desilo, sigurno ćemo se osvrnuti na to kako i što smo radili tokom predsjedanja. Tako da, gospođo Mandić, dobro nam došli i puno hvala što ste s nama. Hvala lijepo na pozivu. Tu je onda i Lidija Pavić, Rogošić. Lidija je za nas, za ljude koji su u civilnom sektoru, već vrlo poznato lice. Ona je iz udruge Odraz i Odraz je jedna od udruga koja je među prvima, ja bih rekao, u Hrvatskoj već dugi niz godina i prije SDG-a, u ranijem periodu pratila globalnu agendu i bavila se ovom temom. Tako da smo sretni, Lidija, da si s nama i da ćeš nas moći uvesti isto takvu temu. Dobrodošla. Hvala, pozdrav svima. I naš treći sugovornik je, mogu reći, dragi prijatelj, Rili Lapalainen iz Finske. Rili je trenutno predsjednik Concorda. Za vas koji ne znate, Concord je europska mreža svih nacionalnih mreža koje se bave međunarodnom razvojnom suradnjom. Ali Rili je i veliki prijatelj, ja bih rekao, Krosola. Zajedno smo provodili ovaj projekt predsjedanja Hrvatske vijećem Europske unije, budući da smo bili u triju i sa Finskom i sa Rumunjskom. I u stvari Rili je bio velika podrška, moram reći, Krosolu u njegovim prvim koracima nastupa na europskoj sceni kada smo se priključili Europskoj uniji i sami se snalazili u tim velikim europskim mrežama. Tako da, Rili, dobrodošao i hvala ti što si s nama. Ok. Hajmo onda odmah krenuti na temu. Ja bih prvo pozvao Lidiju i pitao možda Lidiju da odgovori mi na par pitanja. Načelno, Lidija, iz tvoje perspektive, rekao sam, dugi niz godina se baviš ovom temom. Jel bi nam mogla opet sažeto, ono, vrlo kratko reći, zašto su održivi ciljeva razvoja važni i da li su oni po tebi preambiciozno postavljeni? Hvala, Gordane. Lijep pozdrav svima još jednom i drago mi je što danas imamo priliku razgovarati o ovoj temi koja je zaista važna. Što se tiče ciljeva održivog razvoja, meni se čini da je to jedan jako dobar put kojim se krenulo i kroz Ujedinjene narode i proširilo se globalno zbog toga što na neki način smo identificirali koje su sve teme važne za održivi razvoj, što sve zapravo je problem. Jer moramo napomenuti da ovaj proces koji je iznjedrio ove ciljeve traje od 3 godine i zapravo je bilo jako puno savjetovanja po regijama, po različitim temama. Neke su vođene tu u Hrvatskoj, dakle to nisu ciljevi koji su nastali od ozgo, nego su zaista kroz jednu raspravu nastali. I ono što sam njihov naziv kaže, oni su globalni. Znači, prepoznati su globalni problemi u različitim dimenzijama održivog razvoja, znači i gospodarski, i socijalni, i okolišni, ali imamo i ova dva cilja koja se bave i institucijama, mirom, partnerstvom, znači važnim nekakvim procesima koji se moraju odvijati na svim razinama. I zapravo je ljudima lakše prepoznati da ono čime se oni bave spada u održivi razvoj. Prije smo nekako uvijek vezivali održivi razvoj sa zaštitom okoliša, a ciljevi su lijepo pokazali da je to zapravo sveobuhvatno. I također su pokazali zapravo da su svi ti ciljevi isprepleteni. Pogotovo ako gledate target, odnosno pod ciljeve, neki put je teško odrediti koji ide pod koji cilj. Znači, pokazalo je da moramo zajedno raditi, da moramo
moramo na razini na kojoj djelujemo, bilo da je to nacionalna ili lokalna, izvidjeti koji su nam ciljevi važni i u kojem segmentu. U tom kontekstu mislim da oni nisu preambiciozni, jer zapravo na svakoj razini moramo definirati koji su nam to ciljevi važni i u kom smjeru idemo i što želimo u određenom vremenskom periodu postići. Dakle, oni su, ako mogu tako reći, prilagodni. No? Ok. Prije nego te postavim drugo pitanje, u chatu je podijeljen link na izvještaj. On je za sada na hrvatskom jeziku, prevoditelji intenzivno rade da ga u narednih par dana prevedu i na engleski, tako da svi vi koji govorite hrvatskim slobodno pogledajte, paralelno dok pričamo bacite oko prvo na izvještaj, a engleska verzija stiže ubrzo. Hvala ti Lidija, mislim zanimljivo mi je bio ovaj trenutak kada si govorila o njihovoj prepletenosti. Moram reći da prilikom izrade izvještaja nekad ljudima je bilo jako teško postaviti metodologiju jer kažu hoću to staviti u poglavlje 7 ili u 8 ili u 13. U tom smislu, da li misliš da je to nekako konfuzno? Da li ova izvještavanja koja se dešavaju su dobro strukturirana ili, na primjer, dolazi do nekakve kakofonije u izvještavanju pa onda se svašta može prošvercati pod svaki cilj, neko tvoje iskustvo? Pa meni se čini da različita područja djelovanja možemo sagledati kroz različite leće. Tako smo recimo imali, kao što si rekao, i ovdje neke dvojbe gdje opis nekog područja ide. Međutim, kao što sam prije rekla, sve je to isprepleteno i neko područje se može gledati i kroz prizmu okoliša i kroz prizmu gospodarstva i onda može potpadati pod različite ciljeve. I mislim da je to zapravo vrijednost tih ciljeva. Što se tiče izvještavanja, kao što si rekao, postoje razne metodologije i oni koji osmišljavaju to metodologije fokus stavljaju možda na različite aspekte ciljeva. Međutim, ono što je važno da se o tim ciljevima izvještava, znači da se prati njihova provedba, da vidimo gdje smo postigli nešto, gdje kaskamo i zapravo kroz to izvještavanje imamo neku zajedničku sliku gdje trebamo ostaviti fokus u sljedećem razdoblju, što treba popraviti i evo ja uvijek zagovaram partnerstvo i dogovor definirati kako naprijed i kako ići prema postizanju onih ciljeva i onih pokazatelja koje smo si mi zadali. I vratio bih se još na jednu stvar koju si isto tako napomenula, kako su ovi ciljevi nastali odozdo. I sad kad se mi svi tako počnemo baviti ciljevima za održivi razvoj, nekako se sve to počne podrazumijevati, ali kao da zaboravimo koliko je to važno da se na jedan participativan način, na globalnoj razini uspostavi neka vrsta dogovora. Znači mi ćemo se jedva dogovoriti oko našeg malog izvješća iz Hrvatske, pa ćemo se teže dogovoriti u ovoj grupi ljudi možda oko nekih stavova, ali činjenica da se uistinu kroz Ujedinjene narode svijet dogovorio o nekakvoj agendi 2030 je, ja mislim, ono, jedan veliki uspjeh. Sad moje pitanje tebi u ovom kontekstu svega što se danas dešava u svijetu i nekakvih polarizacija međunarodnih odnosa i COVID-a, da li se agenda 2030 ipak raspada ili bez obzira ona je još uvijek tu pred nama i postoji ambicija da se ona ispuni? Ja bih rekla da je ona još uvijek vrlo važna i pokazuje nam zapravo kojim smjerom trebamo ići. U nekim aspektima ona sigurno kao neka vizija koju možda nećemo nikad dostići, ali prema kojoj idemo kroz različite nekakve i vremenske termine i pokazatelje koje želimo postići i promjene koje želimo postići. Ali zapravo meni fascinantno da se zaista kroz taj trogodišnji proces uspjelo na svjetskoj razini definirati koji su to problemi i kako ih kroz ciljeve zapravo pokušati riješiti. Jer ako se vratimo na milenijske ciljeve koji su prethodili ovim ciljevima, tu se raspravljalo o nerazvijenim i siromašnim zemljama. A ovdje se pokazalo zapravo da sve zemlje na svijetu imaju probleme koje treba
trebaju rješavati. Pa počeš i od onog prvog da svijet bez siromaštva i svijet bez gladi. Nažalost, te razlike unutar zemalja i između zemalja su sve veće i u bogatim zemljama imamo siromašnih ljudi. Znači, to je svojevrsno priznanje na neki način da svi imamo problema i da ih svi trebamo rješavati. Tako da je meni to zaista fascinantan proces. Ja sam sudjelovala u jednom dijelu i bilo mi je vrlo interesantno zapravo i to i sudjelovati i pratiti, jer ako ne znam da li ste toliko pratili, ali recimo u 6. mjesecu su ciljevi drugačije izgledali nego u 9. kad su doneseni. Znači, intenzivno se cijelo vrijeme radilo na dogovorima i zaista jedan dobar proces iz kojeg mi možemo učiti, da to radimo na nacionalnoj razini, da to radimo na lokalnoj razini, da to radimo zajednički u civilnom sektoru, što mislim da recimo radimo, jer zapravo danas ćete vrlo teško naći jedan projekt koji jedna organizacija radi. Zapravo većina nas zajednički radi projekte i to se pokazalo isto tako vrlo, vrlo vrijedno. Ok, hvala Lidija za sada. Nastavljamo dalje. Dao bi sada riječ gospođi Mandić iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Kao što sam rekao, tu su dvije važne uloge koje gospođa Mandić obavlja. To je predsjedavala je radnom grupom tokom predsjedanja vezana uz Agendu 2030 i bila je itekako uključena u koordiniranje izrade prvog službenog izvješća. Gospođo Mandić, možda neka vaša iskustva oko toga i jedna i druge uloge koju imate oko Agenda 2030. Izvolite. Hvala lijepa. Dapače, vrlo, vrlo rado. Iznimno mi je drago da sam danas na ovom panelu. Naime, ja bih se nadovezala zapravo na dvije stvari koje su ovdje izgovorene u uvodu. Gospodin Bosanac je spomenuo, evo da ja dolazim kao predstavnik Ministarstva vanjskih, napomenuo je i službe za globalna pitanja. Dakle, ja vodim službu za globalna pitanja i dotaknuo se činjenice da je Agenda 2030 i ciljevi održivog razvoja zapravo jedan projekt koji je kasnije razradila Lidija, usvojen na nivou UN-a i od tuda zapravo uloga službe za globalna pitanja. I kada smo se dogovarali, gospodin Bosanac i gospođa Juran i ja, za ovu panel raspravu, ja sam posebno napomenula da je ključno prepoznati što je zapravo uloga Ministarstva vanjskih poslova. Dakle, kad je uslijedio poziv je prvo bio proslijeđen upravi za gospodarske poslove, našoj upravi za gospodarske poslove, koja se bavi ovim takozvanim vanjskim segmentom ciljeva održivog razvoja. Koji je to vanjski segment? To je taj famozni cilj 17. To je ta famozna suradnja, to je taj famozni partnerski dio. Ali ono što je ključno i zašto praćenje ciljeva održivog razvoja u službi za globalna pitanja, a ključno je raspoznati da se služba za globalna pitanja ne bavi provedbom ciljeva na nacionalnoj razini na način da sudjeluju u predlaganju mjera, provođenju mjera, utvrđivanju indikatora za pojedine mjere. Ne, suprotno tome. Upravo to što su ciljevi održivog razvoja smješteni, da to tako kažem, ja ću kao pravnik nastojati se ne izražavati sasvim pravničkim izričajem, već više slikovitim, smješteni u službu za globalna pitanja, ukazuje na upravo onaj segment o kojem je govorila Lidija. Znači, svi ciljevi održivog razvoja i prvi 16 ciljeva održivog razvoja nisu samo domaći segment. To je jedan proces vice versa koji ide jedan naprema drugome. Utoliko uloga Ministarstva vanjskih poslova, utoliko uloga službe za globalne pitanja. Dakle, mi smo prijenosnici globalnih politika. Mi smo prijenosnici, a doći ću na to, EU politika na odgovarajući način, sprovode ih resorno nadležna tijela po odgovarajućim ciljevima održivog razvoja, po odgovarajućim podciljevima. Znači, ta jedna sinergija zajednička je upravo pokazatelj da Ministarstvo vanjskih poslova radi na promidžbi
provedbe ciljeva održivog razvoja, promidžbi provedbe ciljeva održivog razvoja na globalnoj razini i prema unutra na nacionalnoj razini. A tu se onda dotičem odmah i one jedne primjedbe koje je gospodin Bosanac napomenuo kad je pitao Lidiju da li misli da je, da li su ciljevi realni, da li se oni u ovo današnje vrijeme izazova koje nas prati, da li se oni na neki način raspadaju. Pa ja bih vam sa svoje strane rekla da je, dakle, ova služba se ne bavi samo ciljevima održivog razvoja, ali moj nekakav cijela trenutna karijera je gotovo pa fokusirana na ciljeve održivog razvoja. A zašto? Zato što su oni u svim porama društva. Dakle, mi kada ga zagovaramo kao Hrvatska multilateralizam, mi zapravo zagovaramo provedbu ciljeva održivog razvoja. Mi kada se pojavljujemo na svjetskim forumima, govorila je Lidija o pregovaranju gdje je Hrvatska bila vrlo aktivna kada su se pregovarali ciljevi održivog razvoja na svim razinama, dakle na političkim, na razini izvršne vlasti, na razini organizacija civilnog društva. I sada, kada se nalazimo u jednoj globalnoj krizi, što je izazvano COVID-19, u konačnici Lidija je spomenula i cilj 16 koji uključuje i sigurnosna pitanja. Ta sigurnosna pitanja se sada vežu sve više i više uz klimatske promjene, uz migracije itd. Znači, ciljevi su u svim porama našeg društva i mi kada zagovaramo zapravo tu jednu opredjeljenost Hrvatske i prema multilateralizmu, zagovaramo ujedno opredjeljenost Hrvatske prema, naravno, ciljevima održivog razvoja, naravno, borbi protiv terorizma, ilegalnih migracija i svemu ostalome. U tom smislu ja bih nekako rekla da je i moje javljanje gospodinu Bosancu jučer i zamolba da me se predstavi kao nekoga koji je između ostaloga vodio i radnu skupinu Agenda 2030 za vrijeme našeg predsjedanja. Povod tome, ja sam i onako se mislila dotaknuti u svom izlaganju i te okolnosti, ali je zasigurno bila jedna rečenica u uvodu vašeg izvješća, koje i opet ću reći iznimno cijenim, jer mislim da ćemo se svi složiti, a ja naravno sa zadovoljstvom ću pričekati i izlaganje gospodina Lapajnena koji je voditelj Concorda, a to je činjenica da je, dakle, izričaj otprilike niska politička orijentacija prema Agendi 2030. Ja sad ne bih htjela citirati, mislim da se znamo o čemu pričam. Tako je. Dakle, smijem li reći sa ponosom da je situacija bila upravo obrnuta? Sa ponosom. Puno sam u cijelu tu priču uložila, ali ja ću se vratiti na početak. Znači, program TRIA koji uključuje program održivog razvoja. Zatim prioriteti hrvatskog predsjedanja. Već kada ih čovjek čita, ja mislim da je potpuno jasno da su ciljevi održivog razvoja uključeni kao prioritet. Spominju se na nekoliko stranica expressis verbis, hrvatska opredjeljenost provedbi Agende 2030 i ciljevima održivog razvoja. Premijer u predsjedanju, predstavljanju naših prioriteta, kaže doslovno, znači, promicanje u sveobuhvatnoj provedbi programa Ujedinjenih naroda za održivi razvoj u skladu s Europskim konsenzusom o razvoju ostaće u fokusu predsjedništva. Osobno iznimno mi je žao da je ta rečenica ušla. Naravno da perspektiva može biti različita. A moja perspektiva je predsjedanje radnom skupinom Agenda 2030 koje je uslijedilo zapravo odmah iza usvajanja novih političkih smjernica Europske komisije. Dakle, to su bili danonoćni razgovori sa kolegama.
Ja ću doslovno to tako reći. Ja se čak mogu sjetiti i nekakvih razdoblja svoga života i kako su izgledali dani u kojima su se vodili ti razgovori. Moram biti do te mjere osobna. A uslijedio je nedugo zatim Europski zeleni plan. To je bilo 11. prosinca 2000. A čekali smo sa iznim. Dakle, svi ti dokumenti stavljaju ciljeve održivog razvoja u središte europskih politika. Ja bih željela da se naglasi, ima isto još jedan dio tog odjeljka famoznog koji je naravno meni ušao u fokus, ali i cjelokupno izvješće ću vrlo, vrlo rado prostudirati, koji kaže otprilike to je bio povod i onda je situacija koja sada slijedi će pripomoći stavljanju u fokus ili nacionalnih politika. Pa ja bih rekla ovako, u fokus naših politika se stavljaju odluke Europske unije, nemojmo to zaboraviti. Dakle, taj whole government approach i whole society approach je nešto za što se apsolutno svi zalažemo i zato stubokom još jedan puta pozdravljam ovo izvješće. Ali nije Hrvatska negdje u tom trenutku bila izvan planete. pa ja jednostavno ne mogu zamisliti situaciju. Pa to je bio naš, pa mi smo očekivali dan za danom program Europske komisije. Pa to su bili razgovori sa kolegama Europske komisije koji i sami nisu znali kako će Europska komisija uključiti ciljeve održivog razvoja. A kamoli da nisu bili našim prioritetom. Tada je bila nova komisija, čekala se u stvari. Tako je. Ali gledajte, bilo je jako važno da se nakon političkih smjernica zna kako će Europska komisija ugraditi ciljeve održivog razvoja. Europski plan, zeleni plan je donio jednu formulaciju. Ja bih rekla da sam je saznala skoro pa noć prije nego što će biti objavljen, ali zašto ovo govorim tako dramatično? Zato što zaista želim prikazati do koje mjere je Hrvatska bila uključena. Ja ću uvijek reći kao profesionalac, ja to sada sigurno govorim kao predstavnik državne uprave, jer Bože moj, to je moj više od 20 godina posao, to je moja karijera, ali ja primarno polazim od toga da sam profesionalac koji je zainteresiran za temu koja mi predstoji. Dakle, to je bilo gotovo nemoguće razmišljati da mi ostajemo po strani, a onda neki drugi to prate, a neko nešto gleda. Dakle, razgovori sa kolegama finskog predsjedanja, razgovori sa kolegama rumunjskog predsjedanja, nemojmo zaboraviti da je prethodio reflection paper koji je dao tri mogućnosti vezano za provedbu ciljeva održivog razvoja, da smo sa iznimnom pažnjom dočekali smjernice nove Europske komisije. U konačnici mi smo startali kada još, hvala Bogu, nije bilo korone. Dakle, od ovog žaljenja, evo ja bih rekla da ja sa ponosom se mogu sjetiti dana predsjedanja te radne skupine i da jedino za čim žalim je činjenica korone i potres u Zagrebu. Apsolutno ni za čim drugim. Dapače, sa ponosom se mogu sjetiti dnevnog reda radne skupine koju sam predstavljala. Sa ponosom mogu reći da mi je zamjena bio i kolega koji se bavi između ostalog i tim pitanjima razvojne pomoći. Dakle, bio je i to jedan vrlo dobar i vrlo spretan spoj. I naš dnevni red je obuhvatio, a ja ću vrlo brzo doći i do onih odrednica koje su mjerljivi pokazatelji, dakle, razvoja koje nas sada čekaju, a to je da smo obuhvatili kako raspravu o planu Europske komisije, kako raspravu o zelenom planu koji je, dakle, ugradio u srce europskih politika ciljeve održivog razvoja, ali je ostavio pitanje otvoreno je li riječ o svim ciljevima, trebali se u konačnici socijalni razvojni stup promatrati posebno, uslijedio je Team Europe programi i tako dalje. Tako da bi ja rekla da je
Ovo pitanje, dakle ja mislim da bi ja mogla još sigurno 2 sata o tome razgovarati i ovo, ali samo nećemo imati toliko vremena. I ovo samo pokazuje kako mi trebamo međusobno komunicirati, jer mislim da je ova rečenica proizvod nečega što se moglo vrlo brzo razlučiti, bez obzira kako ona kasnije zvučala. Ali ono što je mogu samo sekundu, moramo paziti na vrijeme, a htio bih vam još jedno važno pitanje postaviti. Da. Samo da pojasnimo oko ove rečenice, evo, koja nam je sada potaknula diskusiju, što mislim da je odlično, i sami ste rekli kako dolazimo iz različitih perspektiva. Ona negdje je nastala temeljem, ja bih rekao, i izvješća koje se pažljivo proučilo od ministra vanjskih i europskih poslova gospodina Radmana, koji je podnio u Hrvatskom saboru o uspješnosti predsjedanja. No tu se pojavilo i drugo izvješće koje je ponovno civilni sektor, mislim da su kolege iz GONG-a i profesor Igor Vidačak napravili neku kao nezavisnu evaluaciju samo predsjedanja Republike Hrvatske. Krosol je to također, ja mislim, objavio u suradnji sa GONG-om. I Krosol, koji je vrlo pažljivo pratio predsjedanje i bio aktivan tokom predsjedanja, je možda onda vidio više ove neke medijske akcije koje su bile vezane uz predsjedanje, dok ovaj težak rad koji ste vi dobro opisali, radnih grupa, je nekako ostao ispod radara i onda se steče dojam da nisu napravljeni neki iskoraci, zato ovo je prilika za tu... Odlično, suprotno. Ovaj težak rad nije bio larpurlartistički, on nije se odnosio... Ispod radara, ne larpurlartistički. Nije bio rad samo za sebe, nije bilo nešto što je ostalo samo na papiru, naprotiv, imam i potvrde, i njemačko predsjedanje je preuzelo metodologiju rada hrvatskog predsjedanja upravo vezano za predsjedanje radnom skupinom Agenda 2030. I što je fokus? Na što mislim da mi trebamo, o čemu trebamo voditi računa kada govorimo o izvještavanju? Tada, na nekakvom početku svog predsjedanja, u iščekivanju, znači, svih ovih dokumenata, u konačnici zeleni plan je predvidio i niz dokumenata koji smo mi onda tijekom predsjedanja očekivali i pratili kako će se ciljevi održivog razvoja uključiti. Ključno je bilo, dakle, već tada je 3 zaključka vijeća na kojima se i temeljio rad ove radne skupine su uzimala u obzir mogućnost sveobuhvatne implementacijske strategije, dakle Comprehensive Implementation Strategy. To je bilo ključno. Europska komisija u zelenom planu daje jasnu naznaku da će ih rasporediti po sektorima, mm-hmm, da će ih rasporediti po poglavljima. I kroz to hrvatsko predsjedanje zagovara zapravo jednako tako pažnju posvetiti europskom semestru i budućim koncepcijama europskog semestra. Dakle, da, većina rasprava koja su se tada na našem dnevnom redu vodila. Dalje, kada je riječ o pokazateljima, indikatorima, iznimno dobro pripremljena zajednički sastanak koji se treba održati krajem 3. mjeseca sa radnom skupinom FREMP. Dakle, to je cilj 16. To je uključivanje ove socijalne dimenzije. To je uključivanje u konačnosti disaggregated data, dakle ovih raščlanjenih podataka koji u većini zemalja, Lidija je iznimno dobro naglasila, mi smo jedno dugo razdoblje temeljili održivi razvoj na zaštiti okoliša i gospodarskim pitanjima. Ali mi sada uključujemo socijalnu komponentu, socijalna komponenta koja se teško ponekad mjeri učinak pokazateljima, indikatorima koji daju jedan mjerljivi doprinos. Dakle, cijelo naše predsjedanje koje, nažalost, je prekinuto koronom, ali mi smo i dalje nastavljali videokonferencije, i ono što je hrvatsko predsjedanje unijelo, a to je metodologija prepiske. Naravno, kada su nam sastanci odgađani, mi smo vodili naše rasprave na temelju guidelinesa, na temelju odgovarajućih tema koje smo podizali vezano za zakonodavne akte i strategije koji su slijedili u EU.
Tako da ja mislim da mi svoje izvješće možemo uz različite metodologije koje će se pokazati i kroz izradu vijenara, o čemu ću vrlo rado vjerojatno govoriti, ali postoje indikatori, postoje UN-ovi indikatori, postoje Eurostatovi indikatori, postoje prva izvješća Eurostata koja uključuju poglavlju 18, upravo ovaj europski semestar koji će se sad u sljedećem ciklusu i povezati na ciljeve održivog razvoja, odnosno oni na europski semestar. Tako da sasvim sigurno ima elemenata za izvješćivanje i mislim da se otvara jedna nova epoha u praćenju učinkovitosti provedbe ciljeva održivog razvoja u kojem evo mi zdušno sudjelujemo. A da ne pričamo o radnim skupinama drugih kolega za koje sam i ponudila da budu pozvani ovdje. Da. Hvala vam puno i hvala na ovom pojašnjenju. Mislim da je ovo sad i prilika za krosoli članice da stvarno možda nastave dijalog sa Ministarstvom vanjskih, da se ne vidimo samo jednom u godišnje kad se desi ciljevi, nego i u zajedničkoj suradnji oko izrade izvješća. I vrijeme nam polako curi, dosta je aktivna i rasprava u chatu i vidim da ljudi imaju pitanja, pa morat ćemo se malo vratiti našim polaznicima ovoga seminara, ali prije bi ja naravno sada dao riječ Riliju. Puno toga je sada rečeno šta se dešava u EU, tako da kažem, Rili prati kao predsjednik Concorda, što bi se sportskim rječnikom reklo, ono iz prvog reda iz šta se dešava u Europskoj uniji. Pa Rili, molio bi te, evo, da kroz svoju prezentaciju nam daš par riječi šta se dešava u EU, kako civilno društvo u EU se nosi sa provedbom i naravno da li je COVID nekako ubio agendu 2030. Izvoli, Rili. Thank you very much, Gordon, and thank you very much for the invitation. It's really, really a pleasure to be back Croatia somehow, at least in mentally, and thanks a lot for all the cooperation what we have done during the years. So it's been really, really a pleasure to work with you, and I'm really, really happy to hear about this progress, what has been made on that. I really remember the first discussions what we had with Branka and Gordon about that, how to really get the agenda 2030 in Croatian agenda, and I really, really see a lot of progress. So congratulations for all of you, of course, from the government side as well, but also in the civil society. So well done so far, and this is just the first step, four steps, so I think that there's quite a lot of work to be done as well, like all of us. So I'm trying to just open a little bit, and I think that it's really hopefully compliant as well about that what we just heard from the ministry point of view, where the EU goes on at the moment. So I'm currently the president of Concord, of course being heavily involved on the EU level work for a very long time ago. But I think that we are really now in an interesting situation. We as a Concord and all the other civil society colleagues as well, that there is the progress going on in the EU, but perhaps our biggest worry really is that we need to definitely speed up. The changes in the environment are so quickly going on and not necessarily in the positive side. And that's why I think that we need to definitely collectively speed up quite a lot on the work what we're doing. I hope that you see my slides very well. Okay, that's good. So just as some kind of image for you that exactly this current commission is doing pretty well. And like you see, you can see it really reflects quite a lot about the priorities of the current commission, reflects quite a lot on all the 17 development goals. I'm not really going in the details, but here you can see the list of those priority areas. And at least in theory, you can really mirror that every single priority areas what the Commission is operating has the relationship with the Agenda 2030 and its goals among there. While I'm seeing that in theory, it's seen, or perhaps one of our worrying points really is that we haven't really seen the progress yet. And we know all the circumstances. We know that COVID came and it was really, really slowing about the whole processes. And then we do hope that exactly in the current month and maximum in 1 year, we can really definitely see much more about the progress. But
thinking about the priorities for the EU, it really covers very, very nicely about all the pillars or the aspects of the sustainability, includes about the environmental, social, and the economical side. I would love to add about the cultural aspects as well on that, because it is exactly that is the glue that how we are going to implement Agenda 2030. So in that way, it's necessary to take that aspect on board as well. Another very important principle, which was already mentioned, is this whole government approach, which really, really means about that we are really seeing everything in the same package, so that we are not just concentrating in a couple of the SCDs as a one silo. There's a lot of progress what is needed to be happen under all of those goals and the targets under those. But what we can really get better results is that we are really seeing all the work in the bigger perspective, having this whole government approach, really having the interlinkages at the same time on mind, whatever the decisions are. And here you can see about the eight special parts of this, or the components of this whole of the government approach. And I think that if we are thinking about the, especially about the left side, it really means that we need to have this attitude of the transformation. So the business as usual, what we used to do, it's not anymore working. We need to really think about that the change is needed. We can't really repeating anymore about the things what we used to do in the past, but we need to have this holistic point of view. Another point is linked to that engagement with the other actors in the societies, because that is part of the whole philosophy of the Agenda 2030, where exactly one of the five P's when we're talking about the people, prosperity, planet, peace, and partnerships, it really reflects on that we need to cooperate much more together with the different actors. It's not the business just alone about the governments or not alone about the civil society, but we need to definitely find the ways how we can really combine the work what we are doing. And that is perhaps from our point of view, one of the weak links at the moment in the EU work so far. Then the monitoring and reporting, we just heard about quite a lot on that. Definitely, it's very important to have the indicators, how we are monitoring about the progress. But I'm a little bit worried on that could be turned on that direction, that we are just monitoring and we are not really seeing about the more holistic point of view. Because the problem with the indicators is that they are exactly encouraging to going on the silos and then just indicating what is the progress in every single goal. But what we definitely need much more, and this is the point from the global levels as well, that we need to have a little bit more some kind of holistic tools how we are monitoring about the larger impact what we are trying to build together. Of course, like mentioned earlier as well, that Europe or every all single member states, it's not alone. We definitely need to have this global and local aspect at the same time. So this is fundamentally important to really having this global aspect in every single regional or national policies as well. And we are not yet there. I think that none of the member states are not yet there, nor the EU, where the EU is definitely much more complex animal on that way. So definitely this is the point what we need to think about that. On the right side, you can see exactly one of, or let's say the priority tools, like the European semester, like the financial framework, how we are using the EU's financial resources, better regulation, and also the policy coherence for sustainable development, which is a super difficult topic. And unfortunately, it's not yet prioritized heavily in the context of the EU. The good point is that exactly currently all the EU commissioners, they have one element of their portfolios covers Agenda 2030 as well, especially about their portfolios, what they are doing. But then there's not really the proper mechanism at the moment how to report collectively, how to really make sure that the coherence, like the whole governance approach, is really going to be happen. Of course, the president of the commission is in charge on that, but what we are looking for as a civil society is much more systematic approach to that, that it's really openly told us as well, that how it's going to be, how it's going to be happen. Perhaps the one example is that there
like many of the EU member states, has a difficult mechanism. So far, it has been reported back to the UN voluntarily, like the voluntary national review. This is just for the second as an example, what we did in last year in Finland, where the Finland reported second time about the national progress to UN. And one element was that inside in the official report, there were the analyses of each of those 17 goals. And there are two pages as an example. On the left side, the page is written by the government, and exactly the second page on the right side is the assessment from the civil society side. And that was really, really good example about that how exactly the two perspectives from the government side and from civil society side could be exactly combined and giving more update on the current situation, how the, for example, the SDG number one has been analyzed and what has been the progress in the last 4 years in the national level on that. So this has been quite exciting exercise, and I'm really, really happy to tell you more about that later. Then the COVID, I think we can't really avoid about these circumstances where we are. And the graphics on the left side tells quite a lot. That's the picture from the Human Development Index. And like you see that there has been, it's the positive, the progress, not linear, going really in the speedly up on there. But what happened when the corona came? You can see this red bar on there, which is really going very quickly down. And that tells exactly that many researchers has mentioned that in this 1 year, we had went back 20 years on the development globally. And that really tells quite a shocking stories that we definitely need to really speed up. And thinking about the reality where the COVID is definitely influencing every single STD and its targets, we definitely need to have this much more holistic point of view that how we are going to solve the challenges what we are having on that. And we are still living in the situation where nobody doesn't really know about the final impact of the COVID for the STDs. We can't just guess what it might be, but I think that this is really the strong message that we need to really be much more clever on exactly using the resources what we are having to really take account about these changes in the environment, and then finding out about the some kind of tools how we can really, really progress much more. And perhaps just to conclude, is that what we are doing as a civil society, and we are definitely very much rely on the member states on that. And it's great that now during the Portuguese presidency, there's a process at the moment to make the new council conclusions to speed up also and really challenge the commission as well. And hopefully getting more and more encouragement for the commission to speed up about those plans, what they have just settled down. But what we definitely need to support from the member states, and we need to support from the European Parliament and all the other actors to really speed up and then put the ambitious level a little bit higher. We are not very happy about the draft version of the council conclusions at the moment. It could be much more ambitious because exactly the clock is ticking, and we definitely need to speed up. I think that we don't have afford anymore to wait any single second on the progress. The second point is really that we will need to work together because this is really everybody's business. And I think that it's super important that what you mentioned, for example, in your national report is that what happens in the local level, it really resonates. And so we don't have a fault for miss anyone to contributing and taking account about the Agenda 2030 and the sustainability in their every work. So it's super, super important one. Of course, we hope that during this HLPF, which is coming again, which is the annual report format in the UN, the High Level Political Forum in July, we are still waiting for that EU is really giving the comprehensive report in the UN level. It has been some kind of tries, but it's not really the comprehensive review. And I do hope that thanks for about this plan, what the commission is now running, that could be the place where the collective reporting could be happen, hopefully, for example, on the next year in the HLPF.
Practically, Concord is doing at the moment an analysis on the progress of the policy coherence. We are having a couple of member states as a case studies as well, but we are trying to look that what could be our contribution to helping the Commission to take the policy coherence even more seriously as a part of their businesses, what they do. FINGO is exactly doing at the moment advocacy strategy a little bit for the longer term perspective, that how could we speed up the EU institutions even be doing the progress on the work, and that is going to be coming out during the spring, and this is definitely is the tool for us collectively as a civil society in Europe. And then also in the frame of or in the network called STD Watch Europe, we also bring together the different thematic NGOs, because Concord is working for the development organizations, but we definitely want to cooperate as well about the social NGOs, environmental NGOs, human rights NGOs, etc., so that we can really join the forces with the civil society to boost more, of course, reflecting how we are working as a civil society, but definitely then inspiring and challenging the EU institutions to make the more progress as well. Because I do believe that it's great that there are the progresses happening inside in the institutions, but there's really a lot of work that we need to get all the citizens on board as well. And I think that this is the task for all of us, where we really need about the stories. What are the good local examples where the people are very motivated and can find their ways how to really contribute to the sustainability. And I think that we need to have those human stories, because that resonates. Either you are the politician or whoever on there, I think that we need to have the good examples. And that's why I believe that exactly that kind of work, what you have done now in the Croatia and many other places as well, where we can really collect the evidences, we can collect the stories, we can really showcase that this is not really the rocket science, but it's just between our ears, how we can use our capacities and finding the ways that how could we behave better in this planet and really trying to find the solutions how to move on. But I think I will stop here and happy to hear the comments and questions as well. Thank you very much. Hvala really puno na ovoj europskoj perspektivi vezano za provedbu Agenda 2030. Samo da, sad smo se ponovno ovdje vratili. Time smo još došli do 11 sati, ali naravno nećemo biti bezobrazni i naglo prekinut. Nadam se da još možemo izdvojiti 10 do 15 minuta da prođemo kroz pitanja ljudi koji su cijelo vrijeme ovdje s nama, ali ih ne vidimo, a čujemo ih samo u chatu. I evo odmah ovo što je Rili na kraju pričao o toj potrebi toplih ljudskih priča, lokalnih priča, da se razumije potreba i šta to je Agenda 2030, možda je i odgovor na pitanje Petre Vidović-Popek, koja je u chatu upravo pitala, super, sve te strategije velike, ali kako ćemo približiti te ciljeve, kako će oni postati nešto što građani koji su ključ klimatske tranzicije mogu ih vizualizirati, mogu ih osjetiti. I ja mislim da je odgovor baš leži u tim građanima, da oni moraju ispričati tu priču. Što god da politika radi i moraju pritiskati politiku da bude razumljivija. To je jedno od pitanja koje vidim. Gospođa Mandić, izvolite. Morate se samo uključiti mikrofon, ne čujemo vas. Ako možete mikro... Naime, ovo je odlično pitanje i to je nešto vrlo vjerojatno što sve nas na ovaj ili onaj način intrigira, ja ću to doslovno tako reći. Ja osobno mislim da mi, i to je stalno, ja imam osjećaj da je to bit ovog panela i mislim da se ne smijemo odvojiti od te biti. Mi ne možemo sada reći da ova je strategija ovako, ali kako vizualizirati. Pa gledajte, pa naravno da će se donositi strategije, pa mi krećemo u nacionalne planove oporavka. Gospodin Lapajnen je spominjao i SDG Watch Europe, njihovo razmišljanje isto tako su, do koje mjere su
ciljevi uključeni, kako će se uključivati u strategije. Znači, to je jedan kompletni mehanizam koji se podiže na svim razinama, i nacionalnim i EU razinama, naravno i na globalnoj, ali kada se kaže kako ćemo mi građanima vizualizirati, pa znate, jedan od prvih, ali prvih sastanaka na koje sam bila pozvana su bile međunarodne udruge međunarodnih knjižnica. Dakle, to je bilo sastanak u NSK i kolegice iz knjižničarke su pozvale mene kao predstavnicu Ministarstva vanjskih poslova. I znate što mi je bilo fascinantno? Bilo mi je fascinantno da knjižnice, nebitno koji je sada grad u pitanju, sa djecom izgrađuju bookmarkere na kojima su ciljevi održivog razvoja. Ja ne znam da li bi mogla reći jednostavniji primjer koji mi se usjekao u pamćenje. A kada smo radili VNR, pa ja ću reći recimo da se sjećam niza primjera kada su prikupljani case studies organizacija civilnih društava. Pa ja i dan danas razmišljam recimo o Terra Hubu kao o nekakvoj mojoj favorite akciji. Pa to su sve ljudski momenti, pa mi smo svi tu pozvani da. Pa nije moguće, što znači u ovom trenutku, pa nisu to odjeljene stvari, strategija, nije to, pa mi svi radimo jedan dio svoga posla, to su normalne stvari. I ovo što je kolega gospodin Bosanac sada rekao, pa na organizacijama civilnog društva je između ostaloga i to, kao i na svima nama, da li ćemo možda nositi broš ciljeva održivog razvoja ili ćemo raditi nekakav panel ili ćemo možda raditi neku emisiju na televiziji, sigurno javno informiranje i tako dalje, upravo o tim nacionalnim strategijama. Naravno, to je sve nešto što doprinosi upravo građanima, da sva, odvajanje otpada, sve su to ljudski segmenti koje pripomažu ostvarivanju ciljeva održivog razvoja. A kasnije mi možemo na nacionalnoj razini razmišljati o monitoringu, o mjerenjima, o indikatorima, o pokazateljima, o kapacitetima i tome. Jasno. U četu se još kolegica Blaženka iz Gonga je podijelila Gongovu ovu analizu koju sam spomenuo o uspješnosti hrvatskog predsjedanja. Pa ja svakako preporučam da pročitate i Gongovu analizu i službeno izvješće Ministarstva vanjskih i europskih poslova, ko što je i Rili pokazao kako se izvještava o ciljevima u Finskoj. Stavite vladinu perspektivu i perspektivu civilnog društva i to je onda jako dobro da dobijete neku sliku osjećaja, na primjer, evo oko predsjedanja, koliko smo bili uspješni u tom predsjedanju. Samo evo da skrećem vam pažnju na taj link. Došlo je još par pitanja na ovaj Q&A. Baš je jedan vezan uz indikatore. Postoji malo problem, ipak kritika da indikatori ne pokazuju napredak i provedbu SDG-a. Da li se oni mogu sada unaprijediti? I pitanje na koji su način uključene, kako prati privatni, društveni i vladin sektor tu provedbu. Lidija, ako ti možeš možda kratko samo oko indikatora, pa vidim da još i Tomislav digao ruku, možda možemo ljude pustiti i u sobu zajedno s nama, što je i bolje. Ali Lidija, indikatori i različiti sektori, da li prate ili ne prate indikatore? Da, indikatori zapravo se trebaju definirati za svaku zemlju ili za svaku lokalnu zajednicu posebno. Na razini nacionalnoj je Zavod za statistiku, Državni zavod za statistiku definirao neke indikatore. Ono što bih ja skrenula pažnju, a to je što je i Rili napomenuo da je bitno, a to je koherentnost različitih tih politika. Zbog toga što mi možemo imati jednu nacionalnu strategiju krovnu, ali je onda bitno što strategije pojedinih područja, pojedinih ministarstva kažu. Dakle, oni moraju ići u istom smjeru i ne mogu, moraju biti komplementarne, ne mogu biti voditi različitim ciljevima, što se kod nas još zna desiti. Znači, ti indikatori moraju biti realni u odnosu na ono što mi želimo, što možemo, i isto tako moraju biti povezani sa proračunom. Meni se sviđa u ovom izvještaju što smo mi to pokušali povezati onoliko koliko je bilo moguće, jer zapravo iščitavanjem proračuna, ja sam se s tim nekad vrlo intenzivno bavila,
javila i neko kaže to je kao da čitaš telefonski imenik, ali zapravo vidiš pravo usmjerenje određene zajednice i opredijeljenost za rješavanje određenih problema kroz proračun. Dakle, to su elementi koje treba uzeti u obzir. Svakako treba imati određene indikatore, jer po njima možemo pratiti dokle smo stigli. Što se tiče praćenja od strane civilnog društva, evo ovo izvještavanje je možda jedan dobar primjer kako to raditi. Do sad, koliko se ja sjećam, što se tiče održivog razvoja, jedanput smo imali možda dvije vrste izvještavanja za skup o održivom razvoju, summit u Johannesburgu 2002. 10 godina nakon Rija, kad je po jednom templateu koji je priredio UN, zapravo smo radili, pa ne mogu baš reći izvještaj iz cijene, ali recimo pogled civilnog društva na provedbu različitih aspekata održivog razvoja. To je tada radio Odraz, možete još naći na našoj stranici, i zapravo je dobro se osvrnuti na tu godinu i vidjeti zapravo dokle smo otišli i koliko još neke preporuke vrijede. Dakle, svakako se treba osvrtati na to gdje smo i kako unaprijediti. Što se tiče poslovnog sektora, postoje organizacije kao što je Hrvatski poslovni savjet za održivi razvoj, koji također ima određene aktivnosti i suradnju sa poslovnim sektorom. Dakle, imamo indeks DOPA, znači postoje različite aktivnosti koje mogu dovesti do nekog zajedničkog zaključka u kojem smjeru idemo. I ono recimo ovo što je Rili pokazao za Finsku, mislim da je vrlo važno još eventualno uključiti i stavove poslovnog sektora, to bi zaista dalo onda jednu pravu sliku. Hvala, Lidija. Tomislav Prgić je dizao ruku, pa sad više nije, ali Tomislave, ako želiš nešto pitati... Evo ja, ako Tomislav još želi, samo da ga nađem. Evo, mogu mu ja, ali autotok. Tomislav, dobrodošao. Hvala vam lijepo. Pratim ovaj vaš sastanak, evo, i mogu vam reći, evo, svaka na čast. Prije svega, evo, za gospođu Lidiju Pavić Ogošić, imate mu biti prekrasnu ploču iza sebe. Nadam se da ste pročitali ovaj moj komentar koji sam vam u biti poslao u chat. Podržavam u biti smjernice održivog i ruralnog razvoja, da pače, mislim da su to u biti prekasni u biti programi. No ono što sam ja želio istaknuti ovaj, u pitanju je u tome, je sljedeće. Zašto se Slavonija prazni? Upravo dakle zbog toga, zato što su voditelji tih jedinica lokalne samouprave bili vođeni u biti tome da će radi u biti kupovati socijalni mir, odnosno održavati postojeću infrastrukturu, nego što ćete recimo imati izgradnju proizvodno tehnološke strukture. Zašto je to tako? Zato upravo dakle što vam je jeftinije provoditi projekte koji se upravo daju dakle temelje, da ćete vi privremeno u biti kupiti ljude na taj način, primjerice tipa ovoga projekta u biti zaželi, nego što ćete recimo napraviti i zaokružiti taj jedan cjelokupni proizvodno tehnološki proces u nekome malome mjestu ili općini. To je upravo biti i glavni razlog zašto vam se biti danas Slavonija prazna. Dakle, upravo ako vi razvijete taj proces u gospodarstvu, vi ćete morati zaposliti ljude. Imaćete u tom pogledu jednu strožu državnu kontrolu, odnosno državne revizije, nego što ćete imati upravo novim malim u biti projektima. Načelnici i odnosno gradonačelnici prisvojili su, odnosno prilagodili su statute gradova, općina i županija upravo sami sebi, upravo svojim politikama. Strategije koje oni provode su biti društveno-sociološkog tipa. Ove smjernice za održivi ravni razvoj su biti prekrasne i predivne, u biti da pače, ja bih volio vidjeti da mi primenjujemo dakle sve smjernice održivog ravnog razvoja upravo na selo, bi nam u biti hrvatsko selo tada, što se kaže, procvjetalo.
No međutim, nikome to nije jednostavno danas, nije niti u interesu. Njima vam je u biti jednostavnije danas recimo prikazati, ne znam, energetsku obnovu vrtića, ne znam ili ovaj projekt zaželi ili obnovu nekakve ceste, nego što će recimo imati da, ne znam, otvore nekakve silos, male mini pogone za proizvodnju bioplina, pročišćavanje otpadnih voda i drugo u nekom, nekome mjestu. Da, ruralne politike naše su biti dobre, no međutim, voditelji ruralnih politika, pogotovo u malim mjestima, odnosno u općinama, su loši. Oni će vam pred izbore obećavati brda i doline samo da budu biti izabrani, no međutim, onda poslije tih izbora, vi statutom upravo te općine nećete imati mogućnost javnog glasa, javnog djelovanja, osim preko mogućnosti Facebooka ili drugih društvenih mreža. Hvala Tomislave, ovo je bilo vrlo konkretno, samo hoćeš nam se predstaviti od kud dolaziš, zaboravio sam te pitati. Zove se Tomislav Prgić, potvrdio sam magistar inženjer agronomije sa prekvalifikacijom stručnjak za ravni razvoj i položenim državnim stručnim ispitom za stručnog suradnika. Dolazim iz mjesta Retkovci kod Vinkovaca. Dobro nam došao. Evo, Zarilija, to je Slavonija, istočni dio Hrvatske, koji je jako slabo razvijen, bio je nekad iznimno razvijen kraj, sad evo, čuo si sam Rili, Tomislav je prepričao što se dešava u tom kraju, direktno sa terena. Hvala Tomislav. Lidija, ti si htjela intervenirati. Htjela sam zapravo spomenuti, s obzirom da dosta dobro pratim i ruralni razvoj i što se dešava na tom području, mi smo i osnovali prvu lokalnu akcijsku grupu u Hrvatskoj još 2008. Dakle, na tragu evropske inicijative Lider, koja je zapravo dosta dobro polučila uspjehe u ruralnom razvoju. Zapravo dolazimo do toga da i političare treba educirati i osvješćavati. I vrlo često zapravo oni rade najbolje što mogu, idem s nekakvim pozitivnim stavom prema njima, ali često zapravo dalje od asfaltiranja ne znaju što napraviti. Dakle, u svakom slučaju treba uključivati i lokalne političare da zajedno sa drugim sektorima sudjeluju u nekakvim edukacijama, da imamo te programe osvješćivanja, isto tako da vide dobre primjere, jer i u Hrvatskoj danas imamo zaista dobrih primjera održivog razvoja u lokalnim zajednicama. Hvala Lidija. Ja bih dodao, i za mjesec dana su pred nama lokalni izbori. Tada u stvari građani imaju moć da kažu i promijene one s kojima nisu bili zadovoljni. Sada je 11 sati 13 minuta. Mislim da smo evo prošli vrijeme za neki 15 minuta. Ja bih sada priveo kraju ovu raspravu. Pretpostavljam da još imamo, evo, dolaze još neki komentari, ali evo, nažalost, moramo stati. Meni je drago da smo uspjeli otvoriti ovu raspravu. Branka, dižeš ruku, nešto želiš reći samo? Samo sam htjela dodati prije nego što zatvoriš raspravu da radimo i na engleskoj verziji ovog izvještaja koji bi trebao biti gotov do kraja mjeseca. Malo nas je zatekla količina materijala pa smo mislili da ćemo biti prije gotovi, ali evo, uskoro će biti i engleska verzija van. To je za sve naše sudionike sa engleskog govornog područja koji također prate ovu raspravu. Hvala Branka na tome. I ja bih onda tu zaključio. Možda isto u kontekstu iz COVID-a o kojem smo ga se nekako dotakli, ja sam zaboravio reći da mi u izvještaju nismo namjerno pitali sve a šta s COVID-om, šta s COVID-om. Ljudi su sami, odnosno organizacije su kada su osjetile, upisale u izvještaj da je COVID, na koji način je omeo pojedine provedbe, tako da ćete i to moći naći u izvještaju, ali da, cijela ova pandemijska kriza, zato sam i postavio to pitanje, možda će podrmati ili prodrmati agendu 2030. Mi već sada vidimo da se vodi na neki način velike, ljudi osjećaju nepravde na način kako cjepivo dolazi, ne samo unutar Europske unije koja je jedna od najrazvijenijih dijelova svijeta, nego pitanje je kako će cjepivo dolaziti do drugih dijelova svijeta. Tako da, izazovi su veliki pred nama. Ali nastavljamo zajedno raditi. Ja se nadam ne samo na Zoomu i nadam se uskoro i uživo da ćemo doživjeti kraj te pandemije i kroz mobilizaciju, kroz Europu, ali i druge dijelove svijeta. A puno ljudi stvarno radi
puno, puno, puno ljudi se trudi i radi, od najmanjih akcija do globalnih politika da se Agenda 2030 provede. S time ću završiti. Hvala vam svima. Hvala našem Beškimu koji se nadam je uspio prevoditi, da nismo prebrzo govorili. I vidimo se nekom sljedećim prilikom. Doviđenja, ljudi. Hvala lijepa na pozdrav. Bog, hvala svima.